Prigušana zapovjed srca. Stani hladna vilo, stani ti koja hodaš kao da gaziš kroz maglu. Ti koja možeš sve, a samo lutaš svijetom ostavljajući za sobom zaleđena mora. Ti koja možeš sve, a opet ne možeš ništa. Mada znaš sve tajne fantazija o ljubavi i sreći. Ti koja vatru istine zaljevaš kišnim kapima što se cijede sa tvoje krune od leda. Stani i kreni stazom od grmlja ispod kojeg se krije istinski mir u duši, koji će te pratiti do kraja, zapali svijeću dostojanstva i nosi je kroz sva putovanja u nepoznato. Ne vjeruj svjetlima reflektora koja te pokušavaju obmanuti svojim primamljivim sjajem, ako još uvijek misliš da je jedini put do sreće činiti zlo, čemu živjeti. Za srce.